Ako to želiš, budi i ti jedna od nas. Wings, tvoja ruka u mojoj ruci, to nam daje pravu moć i sigurno bit ćemo jače od svih. Wings, osmijeh koji očarava i osvjetli naš svijet, daje osjećaj što zna pravi put. Ako to želiš, budi i ti jedna od nas. Nebo se žari od čarobnih zraka, avantura je počela sad. Pod zvijezdama takne nebo i putujem kroz svemir, tad vrijeme nestaje, samo mašta ostaje. I moj let do neba, Wings, tvoja ruka u mojoj ruci, to nam daje pravu moć i sigurno bit ćemo jače od svih. Wings, osmijeh koji očarava i osvjetli naš svijet, daje osjećaj što zna pravi put. Wings, taj čarobni wings, samo moj zvijezdani let i snaga te sjajne zrake ispod tog znaka Wings. U Magicsu je održan dan ruže. Musa je ostala u Alfi, izgubljena u svojim sjećanjima, dok su Bloom, Brandon, Sky i Stella proveli uzbudljive trenutke na moto utrci. Trix su prevarile Rivena, optužujući Bloom da je izazvala nesreću. On vjeruje da ga je Darcy spasila, pa napušta grupu i odlazi s njom. Bloom. Konačno se srećemo, dragi moji anđele. Gdje sam ja? Ovo nije kraljevstvo magije. Nije. I nemamo puno vremena. Vremena za što? Tko si ti? Ja sam Daphne. Slušaj pažljivo, Bloom. Moraš doći do mene. Ali ja... Da, Bloom. Dođi do mene. Dođi, Bloom. Moraš doći. Evo me! Dolazim! Čekaj me! Ne, čekaj, nemoj mi reći. A, to si ti, Flora. Taj miris bih prepoznala bilo gdje. Prestani se šaliti, Stella. Ovdje sam zbog Bloom. Pogrešna soba, ona spava kod tebe, sjećaš se? Slušaj, opet priča o snu, Stella. Shvaćaš li? Shvaćam li što? Vidjet ćeš. Priča s nekim u snu. To nije ništa neobično. Vjerojatno ima noćne more ili tako nešto. Ali to nisu samo more. Pogledaj je. Nemoj ići, dolazim! To je čudno. Izgleda kao da se transformira u snu. Možda bi nešto trebali učiniti. Pozovimo ostale. Možda joj Tehna može nekako pomoći. Ili Musa, ili... Flora! Možda bi mogli reći Griseldi. Ne, možda ne. Hajdemo kod Faragonda. Flora! Ili možda ne trebamo ništa učiniti. Znaš, kao kad netko na primjer mjesečari. Flora, smiri se! A što? I mene ćeš uznemiriti pa ću podići glas i onda... Stella, Flora, za Boga miloga, što radite? Ne, to nije bila mora. Ali nije bio ni san. Ne znam. Pokušaj mi dati više detalja. Teško je objasniti. Bilo je stvarnije nego san. Plazmatično spoznajena projekcija psihokemijskim reakcijama. Boje su bile posvuda, a onda sam vidjela lice prelijepe žene. Psihoplazmatične reakcije nivo 26. Daj, Tehna. Hoćeš li molim te prestati s tim upadicama? U redu je, Muso. Tehna zapisuje detalje mog sna i onda ih analizira. Da si spavala zakačena na čitač snova, mogla bih. Zaboravite. Inače, voljela bih kada mi ne biste više noću ulazile u sobu. Pa što? Probudila sam te, ništa strašno. Obradila sam sve činjenice u svojoj bazi podataka i postoji velika mogućnost da je to bila psihomagična poruka. Misliš, ta je žena htjela razgovarati sa mnom? Da, kroz tvoje snove. Iz informacije koju je ostavila u tvojoj moždanoj opni došla sam do ovog. Pa što kažeš? Je li ovo ona? Super, Tehna, ti si pravi tehnomađioničar. Više volim da me zovu Vila, ali hvala. Sad kad malo bolje razmislim, sigurna sam da sam me negdje vidjela. Naravno, sad sam se sjetila. Vidjela sam je u Magicsu, na glavnom trgu. Nije bila samo u prolazu. Gledala me sa pročelja jedne visoke zgrade.
Shvatila sam, imaš problem sa probavljanjem. Sa mojim želucem je sve u redu, Stella. Mislila sam na mentalnu probavu. Ispiti se približavaju, imaš puno za učiti. Tomu si sa zemlje. Tvoj mozak nije naučio brzo raditi. Shvaćaš li što želim reći? Ne shvaćam. Slušaj, sanjala si i to je sve. To nije bio samo san. Blum, bum, bum, blum. Jesi li ti to poetična ili sarkastična? Bum, tehna. To je zvuk koji čuješ kad pukne balon ili kad neke stvari previše napušeš. Želiš li ti to reći da ja izmišljam? Pa ne izmišljam, okej? Prvo sam čula njezin glas, a sinoć sam je i vidjela. Bum! Bila je stvarna i to ću ti dokazati. O, što sam rekla? Što? Dokazat ću im. Svima ću dokazati. Dobro jutro, Bloom. Još uvijek pišeš o povijesti magije? Manje više. Tražila sam jednu knjigu, ali nisam sigurna odakle da počnem tražiti. Imam samo ime. Dobro, onda idi do pretraživača koji je na onoj strani i reci ime. Knjižnica će pretražiti za tebe. Knjižnica? Da, idi sad. Knjižnica će pretražiti. Daphne! Wow, to je bilo brzo. Puno brže od interneta. Da vidimo, Daphne? Ne želim znati značenje. Želim saznati nešto o vili Daphne. Vila Daphne! Hej, pogledaj sve ove podatke. Ok, Daphne, jedna od 9 nimfi Magicsa, vrhovne vile koje su vladale čarobnom dimenzijom prije 1.000.000 godina u vrijeme nestanka zmaja. Daphne nimfa Magicsa. Ha? Čekajte, stanite, dosta! Gospođo Barbatea! Što se događa? Ne! Dragocjene knjige! Zlatna vrata! Faragonda! O ne! Ok, bilo bi dosta. Ne treba mi toliko knjiga, molim te. Prestani! Zatvori se. Rekla bih da je pretraživaču potreban generalni servis. Sve je u redu, Bloom, gotovo je. Zlatna vrata samo što se nisu otvorila. Da se nešto dogodilo ovim knjigama, nikad si ne bih mogla oprostiti. Svi ti tekstovi za čarobnjake i... Nema razloga za paniku. Jesi li dobro? Mislim da jesam. Obavit ćeš istraživanje neki drugi put. Hvala vam. Daphne, nimfa. Gospođo Barbatea, Da? skupite sve ove knjige i zatvorite knjižnicu. Da, naravno. Da zatvorim knjižnicu? Da, i nemojte koristiti magiju. Nikad ne znate. Bez magije? Tako je, nadam se da vam to nije problem. Ne, mislim, nije. Ne razumijem. Nisam rekla ništa pogrešno. Samo sam bezazleno zapazila i to je sve. Da, skroz bezazleno. Flora, promatraj te biljke i šuti. Moje biljke prvo razmisle, pa onda nešto kažu. Nemoj samo ti još počinjati Ili ćeš što? ili ću početi pričati o nečem drugom, na primjer o dečkima. Dosadno. Sada bi moglo otići. Moram još dosta toga pročitati za sutra i ovo je moja soba. Daj, Muzo, zatvori tu knjigu i opusti se malo. Kao što svi znamo, kad god vidite mi je naša tehna potpuno pocrveni. Što? To nije istina. I očigledno je da si i Bloom zagrijala za Brandona, a ja moram priznati da mi je Sky sladak, ali to je sve. Sad hajdemo popričati o Rivenu. Riven, Moram učiti. taj dečko te uopće nije ni gledao, ha? Stella, prestani! Opusti se, Flora, samo sam je pitala... Što sam ti rekla? Ne zanimaju me glupi dečki. To je bila samo šala, a on od praznika ruže i onako misli samo na Darcy. Naravno, ti to ne znaš, nisi bila s nama. Da, pa i što ja imam s tim, ha? Uopće me ne zanima. Zašto mi tako gledate? Što sam rekla? Što je? Stella! Da, Kiko, u pravu si. Hajdemo odmah obavijestiti ostale i... to je Muza. Baš nju tražim. Hej, Muza! Nećeš vjerovati što mi se dogodilo. Bila sam u knjižnici. Što je njoj? O, Bloom, oprosti! U redu je, Stella, to
Šta se događa? Ne, govorim za ono malo prije. Nisam te trebala zadirkivati. Malo sam osjetljiva. Moram se ispričati i Mjuzi. Znaš li možda gdje je? Otišla je unuda, djelovala je uznemireno. O ne, nemoj mi to govoriti, Mjuzo! Ne, otišla je autobusom. Otišla je, tko će otići, pronaći je. Stella, što se dogodilo? Danas ništa ne mogu napraviti kako treba. I to je novost. Pa, izgleda da ću morati podnijeti kritiku. Nego, što si ti to učinila s kosom? Oprala si s margarinom? Stella! Magic stanica. Stella ponekad stvarno zna biti nepodnošljiva. Baš me iznervirala. Ne mogu je gledati. Vidi na što me natjerala. Na to da pričam samo sa sobom. Što se tamo događa? Trebala si vidjeti njegov izraz lica, totalno je poludio. Vještice tulumare. Ne, ovo se ne događa. Kužiš? Riven je s Darcy. Ti si posebna osoba, Riven. Baš šteta. Znam. U stvari, tvoj talent, energija, ambicija, hrabrost. Ne bi to trebao trošiti u crvenoj fontani. Mogao bi biti puno više. Da si jedan od nas, mogao bi biti puno moćniji. Nastavi. Nama je samo bitno da možemo računati na tebe. Sve ostalo će doći samo. Vidi, mi ne volimo male djevojčice koje sebe zovu Winx. Ne volimo ni njihove prijatelje. Tu se slažemo, zar ne? Ali još danas ti i ja ćemo biti zajedno, okruženi magijom. Vidi, tko je tu? Što? To je jedna od vila. Molim te, nemoj danas, okej? Ne osjećam se... Ne tako brzo. Gdje si krenula, djevojčice? Nazad u Alfiju. E pa nećeš. Ha? Prvo želimo znati zašto si špionirala našu prijateljicu Darcy. Nisam nikog špionirala, posebno ne Darcy. Aj si uvijek prepozna špijune, vjeruj mi. Kladim se da si gledala Rivena. Zaljubljena si u njega, zar ne? Stavite me na miru. Blesava djevojčice. Znaš, prije nekoliko dana je Riven rekao da ga ne zanimaš. Ha, Uopće ga ne zanimaš. Ona me udarila me po licu. vidim da su ti ostali otisci njezinih prstiju. Boli li te? Naravno da boli, gluperdo. Oprosti, Ajsi, nisam te htjela povrijediti. Sad ćeš platiti za ovo. Hej, ti! Pozovi ostale. Moramo ovoj maloj Winxici održati lekciju koju nikada neće zaboraviti. Što je, Ajsi? Potrebno ti je pojačanje da bi se borila sa mnom? Ne želim se boriti, slatkice. Samo ti želim malim čarobnim tretmanom srediti lice. Hej, djevojke, željne ste zabave. Ajsi će upravo srediti vilu. Hajdemo. Ne, Lucy, ne treba ti to. Čak bi moglo biti i opasno. Ajsi je moćna, Mitra. Možda će me ovaj put primijetiti. Ne želim to propustiti. Čestitam, Stella. Mjuza je otišla, a ti ne znaš u koji je autobus ušla. Jedini autobus koji ovuda prolazi ide za Magix. To svi znamo, Flora. Da, ali mogla je otići bilo gdje. Treba li vam princ, moje princeze? Bog. Da, sve smo ga vidjele. Znamo mu ime, nema potrebe za vikanjem. Hej, Tekna! Boglum, vidjeli smo te na stanici pa smo pomislili da ti treba prijevoz. Bak, Brendane. U stvari, pojavili ste se u pravi čas. Riven nije s vama. Riven? Poslije onog što se dogodilo, otišao je od nas. Odlučio se priključiti drugim majstorima magije. Što je okej? Moramo pronaći Mjuzu. Otišla u Magix i... Dobro, onda ulazite. Idem u Magix. Sve ćete nam reći putem. Hajdemo. Nemoj bježati, Mjuzo, uzaludno je. Odlazite! Što čekamo? Stjerajmo je uza zid. Prestanite!
A? O, Rivene, pomozi mi, molim te. A zašto? Eno je. Za petama su joj. Istjerana je u kut. Moramo brzo reagirati. O, ne. Okej, što da radim? U klopci sam. Izgleda da smo došli do kraja, Vilo. Što je sad ovo? Društvo! Mjuza! Brendone! Maknite se! Da vidim. Hoćete li biti tako jaki sa mnom? Želiš igrati grubo, a? Pa ako tako želiš... Idemo, djevojke. Haha. Što se događa? Ovo nije dobro. Transformirajmo se. Tehna! Tehna, jesi li okej? Stella! Hvala, prinče Sky. Nema na čemu. Tehna? O-o. Zle vještice. Drži se, Tehna! Baš lijepo. Zaleđeni golupčići. Ne! Kako jadno. Zgnječit ću te kao kukca! Ha?
Muzo! Wow, gdje si ti to krenula? Makni se! Ili? Tko je to? Je li to? Oh, to je ona! Što je ovo? Darcy! Darcy! Idemo! Bježimo odavde! Bježimo odavde, brzo! Brendone, jesi li ti shvatio što se dogodilo? Nemam pojma, Sky. Bloom, Oh. kako se osjećaš? Puno bolje, hvala. Pa s takvom njegom kako i ne bi bila dobro. O, molim te, Stella. Kako si ti, Muzo? Sad je sve u redu, Sky. Prilazimo Alfie, Brendone. Jesi li sigurna da možeš sama, Bloom? Djeluješ skroz iscrpljen. Da, bilo bi bolje da nas nitko ne vidi dok budemo u Ako ulazu. tako želiš. I dalje ne razumijem kako si uspjela sve 3 srediti u jednom potezu. Ne znam ni ja. Pa, ako ništa drugo, barem sam danas naučila nešto vrlo važno. Konačno si otkrila da sam ja uvijek u pravu, zar ne? Ne, nikad ne idi u kvartove u koje idu vještice. Muzo, moraš priznati da sam bila u pravu u vezi tebe i Rivena. Nego, vidjela sam ga danas u akciji i mislim da je izgubio svaki djelić šarma koji je posjedovao. Jedno je sigurno, ne želim ga više vidjeti. Postoje pravi kreten. Priznala si? Priznala što? Ja nisam ništa rekla. Da, bila sam u pravu. Bila sam u pravu u vezi tebe i u vezi Tehne. I u vezi Bloom. U vezi mene? Što u vezi mene? Znaš ti? Nikog, jel tako, Stella? Da, tako je. Mislim da bi bilo bolje da sad zašutim. Au, mislim da sam slomila nokat. Zašto moramo tako brzo ići? Jedva sam imala vremena pozdraviti se s Rivenom. Moramo održati važan sastanak, odmah. Zašto? Mislim da sam upravo nešto shvatila. Što to? Bloom, do sada sam mislila da to ne može biti istina. Uđite. Oprostite, samo sam htjela reći da sam završila sa sređivanjem knjižnice. Dobro. U stvari ima još nešto. Ako je Bloom pokušala saznati nešto više o nimfi Daphne, onda joj moramo zabraniti pristup podacima. Je li to jasno? U sljedećoj epizodi. Ispiti se nastavljaju. Hoće li Bloom uspjeti položiti ispit u sobi za simulaciju? Što spremaju Trix? Stvar se zahuktava, a čak i Kika očekuju teški trenuci.